Kako neće biti dočeka nove godine, ove godine i velikih koncerata, osim naravno privatnog za članove vlade RH Makrona i 176 eskort dama, ali neće biti pjevača jer moramo uštediti jer još uvijek dugujemo iako smo prodali cijelu zemlju. Pa zbog mjere štednje na dočeku nove godine ću ja nastupat s najvećim korona hitovima. A jedan ću vam sad i otpjevat. DJ Vili Debili Cjepili, pusti instrumental. Noća sam ti opet šljam. Da me barem Vili udari. Biće rata, kažu svi. Ali ja ću se izbosti od ljubavi. Covid tebe uze. Alemka prodala si Pfizer drugima. Noćima ja sanjam tvoje maskice. Kuda idu necijepljene djevojke?